Proces danima najavljivanog premještanja porodica migranata sa djecom počeo je u improviziranom šatorskom naselju kod Velike Kladuše, odakle je iz krajnje nehumanih uvjeta izmješteno 16 porodica, odnosno 63 osobe. Imaš Asifi? Onda ima Muhammed Šako. Nema ga. Znači, od prvog ovog spiska... U Sedri su migrante dočekali predstavnici Međunarodne organizacije za migracije, UNHCR-a, Ljekara bez granica te ljekarski timovi iz Bihaća i Cazina, a novinarima nije bio dozvoljen pristup hotelu prilikom premještanja migranata. Tek kada je sve završeno, izjava pred hotelom. Ovo je početak, rekao bih, rješenja odgovarajuće problema sa migrantima na području Unsko-Savskog kantona i mi u narednom periodu, osim ovog objekta, imat ćemo adekvatne smještajne kapacitete za koje se dogovaraju, koji su u završenoj proceduri, tako da ćemo sve veći broj migranata koji su sad smješteni u jednim, rekao bih, neodgovarajućim uslovima, biti u mogućnosti da im stvorimo osnovne pretpostavke da budu na jednom mjestu, da budu, rekao bih, pod odgovarajućim kontrolnim mehanizmom. Drugi segment je pravna zaštita koja je izuzetno bitna, pogotovo u identifikaciji ovih najranjivijih skupina među migrantima i izbjeglicama, kako bi se oni doista na pravovremen i efikasan način usmjerili na odgovarajuće službe koje rade s njima. Tu su spomenuti i maloljetnici bez pratnje. Naravno da mi kroz sustav koji je već uspostavljen također radimo sa vlastima Bosne i Hercegovine kako bi se njima osigurala zaštita u njihovom najboljem interesu, interesu djeteta. Nakon obavljenih medicinskih pregleda, porodice sa djecom su smještene u hotel, a u popodnevnim satima počelo izmještanje desetak porodica sa djecom iz nedovršene zgrade đačkog doma u Bihaću. And so what you will start seeing in the next couple of weeks is that we slowly start getting the humanitarian situation of the migrants and the refugees that are currently here in Bosnia and Herzegovina under control. I ono što ćete vidjeti u narednom periodu je da se situacija sa migrantima dovodi pod kontrolu. And as a last point, and I think it's not often emphasized enough, I have to say, coming from Western Europe, the way that the Bosnian population everywhere where migrants and refugees are has reacted is absolutely extraordinary. I moram reći da mislim da nije dovoljno istaknuto koliko lokalno stanovništvo bilo gdje u Bosni i Hercegovini gdje se pojavljuju migranti i izbjeglice pokazuje humanost i izvrstan pristup. U Sedru su danas smještene 102 osobe, a narednih bi dana ukupno trebalo biti smješteno između 300 i 400 osoba, koliki su i kapaciteti hotela. Dinamika njihovog dolaska ovisi o osposobljavanju smještajnih kapaciteta, a trenutni problem predstavlja pitka voda. Ugovor za smještaj porodica sa vlasnikom hotela potpisan je na 2 mjeseca, a sve financira Europska unija.